Proslava povodom 125 godina od izgradnje Surčinske katoličke crkve Presvetog Trojstva održana je sa zakašnjenjem od godinu dana. Obilježavanje ovog jubileja odloženo je zbog situacije izazvane koronavirusom. Župnik Marko Kljajić istaknuo je da to ne umanjuje značaj ove nemale obljetnice. Već sada mogu bi reći davne, 1896. godine sagrađena je ova crkva. Znatno kasnije, 40 godina, sagrađen je i župni ured uz ovu crkvu. To su bili ispunjeni uvjeti ili preduvjeti da bi biskupije naše Đakovačke Srijemske mogao poslati župnika župi. I tek 1938. godine želja župljana župe Presvetog Trojstva u Surčinu je ispunjena. Po dekretu biskupa Akšamovića u Surčin je stigao prvi župnik Petar Fišer. Poruka je uvijek ova, dakle, da trebamo njegovati našu povijest, jer povijest, kako kaže ona i latinska poslovica, učiteljica života, iako nekako povijest zanemarimo, vrlo lako se može dogoditi da onda izgubimo i vlastiti identitet, pa onda i budućnost. I u tom smislu je doista potrebno da evo i ovdje u Surčinu želimo obilježiti jubilej ove crkve, želimo postaviti jednu ploču koja će biti trajan spomen na ovaj jubilej, ali isto tako i na prošlost ovoga mjesta, osobito dakle ove crkve. I vjerujem da će to biti onda poticaj i mnogima koji dolaze ovdje promatrajući tu ploču da se spominju prošlih vremena, ali uvijek u perspektivi u budućnosti. Posebno su ponosni i zahvalni vjernici župe Surčin što imaju župnik i crkvu koja ih je uvijek okupljala i poticala na zajedništvo. Hteo bih da izjavim da mi je drago što smo se danas skupili, da proslavimo 125 godišnjicu postojanja naše crkve i povodom toga smo malo odradili nešto, znači napravili smo jednu ploču sa imenima svih biskupa koji su do sad bili i župnika koji su do sad obavljali službu u Surčinu. Najbitnije je da se družimo i da smo u zajednici. Za nas vjernike u Surčinu to je jako značajan dan jer prošlo je 125, sad već 126. godišnjica od izgradnje crkve. Zahvalni smo Bogu što i zato danas prikazujemo ovu misu, što smo imali tu crkvu svih 125 godina, što smo imali župnike od 1938. godine i što vjernici još uvijek istraju i dolaze. Značajan je jubilej, radosni smo i ponosni. Povodom ovog jubileja postavljena je ploča sa imenima svih surčinskih svećenika i srijemskih biskupa, a uređene su i blagoslovljene podrumske prostorije koje će ubuduće služiti za potrebe ekonomskog i pastoralnog vijeća.